Cijenjeni gledatelji radio televizije Herce Bosne, srdačan pozdrav iz Rame. Pred nama četvrta utakmica finala do igravanja za prvaka Lige Košarkaškog saveza Herce Bosne. Sjajni prizori zaista na početku susreta između domaćih košarkaša Rame i gosti iz Čapine, Hrvatskog košarkaškog kluba Čapina. U finalnoj seriji košarkaši Rame imaju prednost od 2:1. U prvoj utakmici Ramci su kao gosti uspjeli svladati Čapinu rezultatom 65-62, a zatim na domaćem parketu uspješniji su bili Ramci od Čapine 70-64. No, ekipa Čapine uspjela je u trećoj utakmici finala doigravanja na domaćem parketu sa minimalnih 72-71 pobijediti Ramu i tako ostati u finalnoj seriji. Da kažem odmah sastave ekipa. Za ekipu iz Čapine broj 5 Ivan Buntić, broj 8 David Bevanda, 9 je Drago Božić, 10 Ivan Marković, 11 Ivan Bradvica, 13 Mateo Barvelić, 14 Domagoj Vučić, 17 Karlo Bradović, 18 Luka Vučina i broj 19 Valentin Jurković. Trener gostujuće ekipe Marin Bubalo, njegov pomoćnik Josip Jelčić. Na drugoj strani za ekipu Rame kapetan broj 0 Ante Ćališ, broj 1 je Patrik Čavar, 3 Ivan Anić, 14 Ivan Đolan, 7 Vilim Perković, 10 Petar Begić, 13 Ivica Tomić, 5 Ante Žuljević, 2 je Marko Meštrović, 30 Luka Meštrović, 35 Ivana Petrović i broj 9 Josip Knježević. Trener domaće ekipe Ivica Vukoja, njegovi pomoćnici Mijo Knježević i Anto Burić. Suci utakmice Vladimir Marić, Asmir Kajan i Ivan Tolić. Delegat je Miro Krezić. Još uvijek čekamo na početak susreta. Je li neki problem očito sa semaforom ovdje u dvorani u prozoru? Izgleda da jeste. Nadamo se da će se to uskoro otkloniti i da ćemo početi s ovim susretom koji se još jednom, to moram istaknuti, igra u fantastičnoj atmosferi. Sigurno preko 1000 gledatelja ovdje u Rami prati ovaj četvrti susret finala doigravanja između domaćina i ekipe Čapine. Konzultacije sa zapisničkim stolom. Inače, ovo je ukupno šesta utakmica između košarkaša Čapine i Rame ove sezone. U regularnom dijelu sezone Čapinci su slavili u dvije utakmice. Bili su uspješni na domaćem parketu rezultatom 99-78, zatim u Rami 101-84 i sada već spomenuta tri susreta u finalnoj seriji u kojim je Rama ostvarila dvije pobjede, ekipa Čapina jednu. Započeo je susret. Petar Begić organizira napad ekipe Rame. Sa brojem 7 je Vilim Perković, Ćališ i Jurković. Gledat ćemo dosta tih duela danas. Ćališ, evo prvih poena za Ramu. Ante Ćališ odličan u ovoj finalnoj seriji. U prvoj utakmici postigao 23 koša, u drugoj 27. U prvoj bio na brojci od 20 koševa. Jurković ne uspjeva, Jurković je doći do koševa. On ima 18 poena u prosjeku u ovoj finalnoj seriji. Za 3 poena sada Čavar. Odlično otvaranje Rame susreta. Patrik Čavar pogađa za 3 poena. On je jedan od ključnih igrača ovog sastava Rame. U Čapini u porazu Rame postigao 16 koševa Patrik Čavar. U drugoj utakmici u kojoj je Rama pobjedila na domaćem parketu postigao 11 Perković. Biće to poeni i osobna za Vučića. 7-0 vodi Rama, a iza nas svega 1 minuta i 13 sekundi. Pri poeni za Vilima Perkovića biće i dodatno slobodno bacanje. Vučić prva osobna. Idealno otvaranje za košarkaše Rame. Perković na liniji za slobodna bacanja. U susretu koji je odigran u Čapini postigao 12 koševa Vilim Perković. Sada promašio dodatno slobodno bacanje. No i dalje lijepo otvaranje za domaći sastav. 7-0. Ivan Marković, on je jedan od
ključnih igrača, naravno uz Jurkovića u gostujućem sastavu. Igrao nogom Ćališ. Begić je na Markoviću. Dosta mijenja čuvara Markovića, trener Rame Vukoja. Begić, Meštrović, Čavar, Sise mijenjaju na Markoviću. Sada za tri poena Bevanda ne pogađa. Vučić, Barbarić, dobra obrana Čavara. Agresivan je Čavar. Još 7 sekundi do isteka napada. Za Čapinu Vučić. Vučić, Barbarić, teška pozicija. Nema prvih koševa za ekipu Čapine. Perković neće žuriti s napadom. Igrači Rame, Perković, pokušaj asistencije za Čavara. Dobra sada obrana gostujućeg sastava. Vučić, dobra njegova partija u Čapini, u važnoj pobjedi Čapinaca. Postigao 15 koševa. Vučić, Marković, Marković, sjajno preigravanje za Barbarića, no nije najbolje primio loptu. Kažemo to nogometnim rječnikom, Teo Barbarić. Dalje napad za Čapinu, 11 sekundi do isteka. Bevanda za 3 poena, pogađa David Bevanda. Prvi poeni za goste. Ipak je to bilo za 2 poena. Prvi poeni za Davida Bevandu. Važnu dionicu u trećoj utakmici imao je mladi Drago Božić, koji je postigao 3 trice. Sada Čavar probašuje šut za 3 poena. Marković ide pod koš. Hoće li biti priznati ovi poeni Ivana Markovića? Koš vrijedi, pokazuje sudac. Biće i dodato slobodno bacanje za Patrika Čavara, prva osobna. Prvi poeni za Ivana Markovića. Sada radi Čapina seriju 4-0. Imaće Marković i dodatno slobodno bacanje. Ivan Marković u prošloj utakmici postigao 18 koševa. Marković pogađa dodatno slobodno bacanje. 3 koša za Ivana Markovića. Begić, Perković. Ono što bi moglo biti prednost za ekipu Čapine danas u ovoj četvrtoj utakmici je nešto duža klupa, više promjena u svom sastavu čini Ivica Vukoja. Tu je Meštrović koji je pojedinim utakmicama pokazao da se na njega može ozbiljno računati. Perković, ovi poeni za Vilima Perkovića, 4 koša za Perkovića. Jedini igrač koji nastupa za Ramu, a da nije iz Rame. Perković dolazi iz Livna. Sigurno veliko pojačanje za ovaj sastav. Jurković za 2 poena preko Ćališa. Ne može do poena, skače Tomić. 9-5 vodi Rama. Tomić, Ćališ, teška pozicija za Ćališa. Nema prekršaja, nema ni poena. Tomić prva osobna. Bevanda organizira napad ekipe Čapine, agresivan je Tomić. Bevanda gubi loptu, isplatila se ova agresija Tomiću. Osjeti se nekako u finalnoj seriji, barem je to moj dojam, ali veća želja kod košarkaša Rame da dođu do pobjede, do osvajanja titule prvaka Lige košarkaškog saveza Herceg Bosne. S tim da treba reći kako se Čapina muči sa ozljedama, nema Marija Jelčića, koji se ozlijedio u polufinalnoj seriji protiv Busovače. Marija Jelčića, koji je bio i najbolji strijelac ekipe Čapine u drugoj utakmici polufinala do igravanja. Također nema ni Darija Obada, dva izuzetno važna košarkaša za Čapinu. Ivan Marković. Marković, Jurković, pokuša asistencije. Marković je uspio preigrati Bevandu. Bevanda i istek vremena za napad košarkaša Čapine. Dosta improvizacije u napadu gostujućih košarkaša. Nije se to na kraju isplatilo. Čavar organizira napad domaćih košarkaša.
U regularnom dijelu sezone košarkaši Rame imali su učinak od 12 pobjeda i 2 poraza. Perković je veliki promašaj za 3 poena. Zanimljivo da su Ramci oba poraza doživjeli od ekipe Čapine. S druge strane, momčad Čapine omjer od 13 pobjeda i jednog poraza. Jedini poraz košarkaši Čapine doživjeli su na gostovanju kod Tomislava. Tomislava koji na kraju nije završio u doigravanju. U polufinalu doigravanja ekipa Rame uspjela je poraziti ekipu Gruda 2-1 u polufinalnoj seriji, dok su košarkaši Čapine sa 2-0 bili uspješni od Busovače. Vučić priznaje prekršaj i Begić. Prva osobna za Begića, treći prekršaj za igrača Rame. Marković, radi mu blok Vučić. Vučić, ovo su njegove situacije za 3 poena, ipak ne pogađa Vučić. Čavar, Ćališ. Čavar, teška pozicija za Patrika Čavara. Ne može da koševa. Još jedan izuzetno mlad košarkaš je Patrik Čavar. Kada je na drugoj strani uspio je steći ovu loptu Vučić. Barbarić pogađa za 3 poena. Prva trica za goste. Može pogoditi iz ovih situacija. Pokazao je to u finalnoj seriji. Mateo Barbarić. Begić smanjen za ostatak za Čapinu. Imali su domaći košarkaši 7-0 na otvaranju. Ćališ, sada lijepa finta. Ćališa ide pod koš. I poeni Ante Ćališa. 4 koša za njega danas. 11-8 vodi Rama. Vučić, agresivan Perković, jedan od boljih obrambenih igrača. Je Vilim Perković. Marković nije imao sreće sada Marković, bio je dojam da će ta lopta završiti u košu. Tomić. Tomić i Bevanda. Bevanda, prvi prekšaj za Davida Bevandu. Tek drugi za momčad Čapine, 3 prekšaja imaju domaći. Nijedna ni druga ekipa nisu izašle iz bonusa. Ćališ, Tomić neće šutirati za 3 poena, nema još puno vremena za napad. Marković, prva osobna za Marković, po jedan prekšaj imaju Marković, Bevanda i Vučić. Begić, Ćališ, opta pod koš za Perkovića. Ovo su njegove situacije, Perković preko Vučića, pogađa Perković. Odmah na minutu odmora traži klupa Čapljine, 13-8 vodi Rama. 6 koševa za Vilma Perkovića. On je sada najefikasniji igrač susreta. Osvrt na prvu utakmicu finala doigravanja koja je odigrana u Čapini. Kada je Čapina imala veliku prednost na poluvremenu 43-25. U novom nastavku su košarkaši Rame kreirali veliki preokret. Pobjedili u tom susretu rezultatom 65-62. I to je nekako prednost koju sada održavaju u ovoj finalnoj seriji košarkaši Rame. S obzirom da je to bilo veliko ohrabrenje za njih da mogu stići do pobjede u ovoj finalnoj seriji. I to im je donijelo i samopouzdanje da na domaćem parketu u drugoj utakmici finala poraze ekipu Čapine u susretu u kojem su košarkaši Rame većim dijelom susreta bili u prednosti. Nema promjena ni u jednom, ni u drugom sastavu. Skoro 7 minuta igre iza nas.
u Rami, četvrta utakmica finala doigravanja za prvaka Lige košarkaškog saveza Herce Bosne. 13-8 vodi Rama. Barbarić, Jurković, dobra reakcija Begića u napadu. On dobran, isprika. Ide pod koš Vučić, promašio je Zicer. Vučić traži obalo prekšaj na Vučiću. Sada Čavar kao brzi vlak prolazi kroz obranu Čapine. Patrik Čavar, pet koševa ukupno za Čavara. Bevanda za tri poena, veliki promašaj. Perković neće žuriti. Zaustavio je ovaj napad Begić, iako je Perković vidio samog pod košem Čavara. 15-8, ponovno najveća prednost danas za ekipu Rameni. Sada Čavar uspio pogoditi za tri poena. Vučić, prilika za brzu tranziciju Čapine. Čavar, drugi prekršaj. Sada su igrači Rame izašli iz bonusa. Mateo Barbarić na liniji za slobodna bacanja, postigao danas jednu tricu. U susretu broj 3 postigao 8 koševa. U drugoj utakmici koja je odigrana u Rami postigao 11, u prvom susretu u Čapini njegovih 14 koševa. Cijelo vrijeme na parketu. Pogađa prvo slobodno bacanje. I drugi put siguran, pet koševa za Mateja Barbarića. Sada pressing košarkaša Čapine. Agresivna igra na Čavara koji sada nema rješenja. Izgubljena lopta za Patrika Čavara. Ne uspio je vratiti loptu u svoj posjed Patrik Čavar. Zatim radi prekšaj Jurković. Valentin Jurković prvi prekšaj. Sada je i momčad Čapina izašao iz bonusa. S ovom taktikom presinga Čapina je uspjela doći do preokreta u trećoj utakmici, no nisu uspjeli u završnici zadržati vodstvo Čapinci. Energetski je velika potrošnja u presingu, svjestan je toga i trener Bubalo. Sada Čavar pogađa za dva poena, 7 koševa za Patrika Čavara. Održava prednost Rama od plus 7, 17-10 je rezultat. Vučić za tri poena, nema koševa Vučića, no napadački skok Jurkovića. Nespretnost sada domaćih košarkaša. Vodio je Begić Čavara u nogu. Nema još puno vremena u prvoj četvrtini, još minuta i 22 sekunde. Lopta pod koš za Jurkovića. Jurković, teška situacija za Jurkovića. Ne može da poena preko Ćališa. Ćavar. Tomić, pred njega je Bevanda. Ćališ za tri poena, veliki promašaj. Lopta u rukama Begića. Da se posljednja minuta prve četvrtine. Dobra obrana sada Vučića. 7 sekundi do isteka napada. Biće promjena u ekipi Čapine. Umjesto Bevande na parketu Božić. Rekao sam, odradio važnu lolu u utakmici broj 3 u Čapine kada je postigao 3 trice. Begić za tri poena. Begić je isturila lopta iz obruča. Marković. Prekšaj Perković. Nije bilo potrebe za ovim prekšajem.
linije za slobodna bacanja će Ivan Marković. S obzirom da je domaći sastav izašao iz bonusa. Marković na liniji za slobodna bacanja, rekao sam u trećoj utakmici. Odlična njegova partija, postigao 18 koševa u utakmici broj 2 u Rami, postigao 21 koš. Prvoj utakmici 17 njegovih koševa. Sprema se prva promjena kod Rame Anić, sa brojem 3 Ivan Anić će uskoro na parket. Marković pogađa oba slobodna bacanja, 3 od 3 sa linije slobodna bacanja za Ivana Markovića. Ukupno 5 koševa, Tomić na klupi kod Rame, na parketu Anić. Čavar. Anić. Čavar. Anić, teška pozicija za Anića, izgubljena lopta za ekipu Rame. Barbarić, odlično za Markovića. A njemu je Perković. Odličan sada potez za Ivana Markovića. Traže sa klupe Rame prekršaj nad Markovićem. Sedam koševa za Markovića. Smanjen za ostatak za Čapinu. Sada je 17-14. Perković za dva poena. Pogađa Vili Perković. On je izuzetno raspoložen danas. 8 koševa. Kraj prve četvrtine. Prednost za Ramu 19-14. Prvo ime domaćeg sastava, Vilim Perković sa 8 koševa. Na drugoj strani Ivan Marković, 7 koševa za ekipu Čapine. Ljuti trener ekipa Čapine nekim obrambenim reakcijama svojih košarkaša, koji su dopustili lake koševe domaćih igrača. Imali su košarkaši Rame u 3 navrata i plus 7 kod rezultata 7-0, 15-8 i 17-10. Sada nakon prvih 10 minuta rezultat 19-14. Na početku druge četvrtine napad za košarkaše Čapine. Pojedna promjena u odnosu na petorke koje smo vidjeli na početku utakmice. Kod ekipe Čapine Božić umjesto Bevande. Kod Rame Anić umjesto Tomića. Vučić. Lopta za Jurkovića. Jurković. Ovi duel njega i Čališa. Božić. Marković nije uspio pogoditi za 3 poena. No, napadački skok, zatim Barbarića i izgubljena lopta. Čavar brži od Barbarića, teška pozicija. Ne može ipak do koševa. Sada problema za domaći sastav. Perković ima dva prekršaja. Perković i Čavar, dva igrača u ekipi Rame sa po dva prekršaja. Marković ide pod koš, Marković, odlična sada, odlična protok lopte košarkaša Čapine, na kraju Barbarić pogađa drugu tricu,
Ukupno 8 koševa za njega, 7 za Markovića. Još uvijek bez poena Jurković. Čavar ne može preko Jurkovića. Anić pogađa. Je to bilo za 2 ili za 3 poena? Izgleda za 3 poena. Ivan Anić uzvraća nakon trice košarkaša Čapljine. Marković, za 2 poena Marković. Skače Anić. Perković, snažniji on od Vučića i ovim situacijama lako dolazi do koševa Vilim Perković. Deset koševa za Vilima Perkovića. Prekšaj Begića. Za Begića drugi prekšaj. Iako sa klupe rame signaliziraju prekšaju napadu Jurkovića. Vojbena situacija. Radio blok tu Jurković, Begić je bio pored njega. Sud dosudili prekšaj za Begića. Naravno poštivat ćemo njihovu odluku. 24-17. Marković. Marković, Vučić za 3 poena. Dobogoj Vučić. Prvi poen za Vučića. 24-20 je rezultat. Anić za 3 poena. Anić, ovaj put ekipa ne pogađa. Anić. Marković neće žuriti s napadom košarkaši Čapljine. Dobra sada obrana Perkovića. Jurković, zanimljivo još uvijek bez koševa. Jurković, Vučić, nova trica. Druga trica za redom Vučića. On se pridružio Markoviću i Marbeliću i sada dolaze na minus 1 košarkaši Čapljine. Još uvijek je se otvoren u ovoj finalnoj seriji, iako je prednost na strani rame. Ćališ, Jurković, drugi prekšaj za Jurković. Sprema se promjena kod ekipe rame. Pogađa za 3 poena sada Patrik Čavar. Druga trica za Patrika Čavara. Ukupno njegovih 10 koševa. Barbelić, Jurković. Sretno lopta dolazi do Vučića. Vučić sada na pogađa za 2 poena. Postigao 2 trice Vučić. Begić. Čavar ponovno za 3 poena, ovaj put da pogađa. Ćališ skače i biće to treći prekršaj za Jurkovića. To je problem za ekipu Čapljine. Ćališ na liniji za slobodna bacanja, njegova 4 koša. Promjena kod rame umjesto Perkovića. Prvi put u finalnoj seriji na parketu sa brojem 9. Josip Knježević. Ćališ pogađa jedno od dva slobodna bacanja. Napadački skok za Knježevića i kraju ipak Ćališ nema sreće. Ova je lopta i curla iz obruča. Marković, Jurković, Božić. Marković, sjajno preigravanje Ivana Markovića.
Već je 10 kočeva za Barbalića. Čališ, pokušaj pregravanja, bio je pod košem za trenutak sam. Čavar, Marković, Božić za 3 poena, ne pogađa ipak Drago Božić. Čavar, bježi mu lopta. Nije izgubljena lopta za redom domaćih košarkaša. Vučić ne može preko Čališa do poena. Čališ prva osobna. Vučić će na liniju za slobodna bacanja. Probina očekivana kod rame. Sa brojem 2 na parket će Marko Meštrović umjesto Begića. Sjajna partija Meštrovića. Utakmici broj 3 u Čapljini kada je postigao 17 koševa. Odličan u šutu za 3 poena. Vučić je promašio prvo slobodno bacanje. I drugi put promašio Vučić. Bolje u šutu za 3 poena nego u šutu za 1 poen. Domagoj Vučić. Čavar. Ne može Čavar do koševa. Na kraju napadački skok Anića. Prva osobna Drago Božić. Treći prekršaj za Čapljinu u drugoj dionici igre. Meštrović, Čališ, Čavar, Čališ za 3 poena, pogađa Ante Čališ. 8 koševa Čališa, prva trica, plus 6 za ramu. Marković, Jurković, pogađa Valentin Jurković, trebaju Čapljini njegovi koševi. Prvi danas tek u 16. minuti utakmice. Meštrović, Meštrović, spetljao se Meštrović. Anić, Anić ide pod koš, Anić. Je li to četvrti prekršaj za Valentina Jurkovića? Anić će na liniju za slobodna bacanja, Jurković četvrti prekršaj. Veliki problemi za ramu. Nema uopće u rosteru igrača koji je dovoljno visok i dovoljno snažan da čuva Čališa osim Jurkovića, trener Čapljine. Anić je postigao jednu tricu. Sada promašio prvo slobodno bacanje. Put pogađa Anić, ukupno 4 koša. Marković, radi mu blok Jurković. Anić, prva osobna. Time out traži klupa Čapljine. 32-27 vodi ekipa Rame. 3 minute, 52 sekunde do kraja prvog poluvremena. Pogled na ljestvicu najboljih strelaca utakmice. Čavar 10, Čališ 8 za Ramu. Na drugoj strani Barbarić 10, Marković 7 za gostujući sastav. Treba reći da su košarkaši Čapljine 4 puta bili prvaci Košarkaškog saveza Herce Bosne. Posljednji put u sezoni 2018-2019. Prije toga 2008-2009. Sezona 2006-2007. Gdje u prvoj sezoni Lige Košarkaškog saveza Herce Bosne. Sezoni 1993-1994. Zanimljivo da su posljednji put u prvoj Ligi Bosne i Hercegovine košarkaši Čapljine igrali u sezoni 2020-2021.
kada su imali učinak od 10 pobjeda, 14 poraza i osvojili 11. mjesto. Sezona prije toga, odličan učinak košarkaša Čapljine, 9 pobjeda, 11 poraza, ukupno 8. mjesto za ekipu Čapljine. Treba reći, kada je u pitanju sastav Rame, da se seniorski sastav Rame nakon 8 godina pauze vratio u Ligu Košarkaškog saveza Herceg Bosne. No, važno je istaknuti kako su mlađe kategorije u prethodnom razdoblju ostvarivale dobre rezultate. Agresivna igra sada košarkaša Rame, ipak uspio Barbarić zadržati loptu za Markovića. Još 5 sekundi do istaka napada. Marković, Vučić postigao dvije trice. Evo i treće, Vučić. Važni poeni za Čapljinu. 9 koševa za Domagoja Vučića. Minus 2. Ježević je pod košem. Čavar neće šutirati za 3 poena. Čališ ide pod koš. Čališ 10 koševa. Imaće sada dosta prostora Čališ s obzirom da neće moći igrati agresivnu obranu Jurković. Jer ima 4 prekršaja. Ide pod koš Marković. Biće 2 slobodna bacanja. Mislim da Janić usiran prekršaj. Ježević i Janić van terena. Vraćaju se Begić i Perković. Marković na liniji za slobodna bacanja. Danas do sada 7 koševa. 3 od 3 sa linije za slobodna bacanja. Posle koševa za Markovića. Mora se obrisati lopta. Marković je siguran sa linije za slobodna bacanja. Ukupno 9 koševa. Perković, agresivna igra košarkaša Čapljine i sada se isplatila osvojena lopta Markovića. Marković, pa je igrao nogom tu Meštrović ili Begić. Gledat ćemo i danas zaista uzbudljivu utakmicu u Rami. Prema onome što vidimo do sada na parketu, sigurno se pobjednik neće znati do posljednjeg trenutka. Možda me demantiraju košarkaši na parketu, no prema onome što smo vidjeli u prethodne 3 utakmice, zaista neizvjesnost je bila skoro do posljednje sekunde. Ivan Marković. Radi mu blok Bevanda, agresivan je Begić. Marković u teške pozicije, ne može do koševa. Perković. Meštrović. Čališ, sada odlična obrana košarkaša Čapljine. Ide Marković i postiže poene. Marković 11 koševa, poravnanje rezultata 34-34. Pokazuje svojim igračima da nastave s ovom agresivnom obranom. Sada ipak prekršaj. To broj 10 ili broj 8. Marković, njegov drugi prekršaj. Na parketu je sa brojem 5 Ivan Buntić. Čavara siguran sa linije slobodna bacanja.
Malo će predahnuti Ivan Marković u završnici prvog poluvremena. Pogodio jedno, dva slobodna bacanja, no napadački skok i sada tri poena pogađa Patrik Čavar, njegova treća trica, 14 koševa za Čavara. Četiri koša za Ramu iz ovog napada. Božić sada gubi loptu. No, izgubila lopta i na drugoj strani. Požurili su jedni i drugi u prethodnim napadima. Sigurno da je određeni pritisak prisutan kod ovih košarkaša, posebno ovih najmlađih, s obzirom na veliki broj gledatelja koji prati ovaj finalni duel. Bevanda, isto toga odlučan Bevanda, sada ne može preko Ćališa do koševa. Perković, Čavar za tri poena. Čavar danas igra vrhunsku utakmicu. 17 koševa za Čavara, njegova četvrta trica. Barbarić sada gubi loptu, mora se vratiti Marković. Poeni za Čavara, poeni za Čavara, 19 koševa. Rade domaći košarkaši seriju 9-0, odlaze na plus 9, evo sada 11-0. Begić postiže svoje prve koševe. Veoma kratkom razdoblju raspala se igra Čapine, sada Bontić gubi loptu. Poeni za Čavara. 21 koš Patrika Čavara. 13-0, nevjerojatna serija Rame. Samo možda minutu, minutu i pol. Blokada sada Perkovića. Nevjerojatna razvoj situacije zaista na parketu. Perković ide pod koš. Perković sada ipak ne može do koševa. Marković još uvijek nije ušao u igru kod Čapine. Osjetio se njegov izostanak u prethodnih minutu i pol, dvije, kada su 13-0 napravili seriju košarkaši Rame. Barbarić sada teška pozicija i veliki promašaj. Ćališ, nema koševa za Ćališa. Kraj prvog poluvremena. Rama velikom serijom, 13-0, odlazi na poluvreme sa prednošću 47-34. Imali su košarkaši Čapine konstantno prednost, no uspjela je Čapina steći do poravnanja kod rezultata 34-34, no tada serija domaćih košarkaša 13-0 i Rama odlazi sa velikim vodstvom na poluvrijeme. Najefikasniji igrač utakmice Čavar, 21 koš kod domaćeg sastava, 10 Ćališ, na drugoj strani Marković 11, Barbarić 10. Poštovani gledatelji, toliko za sada, javit ćemo se pred početak nastavka utakmice, od tada lijep pozdrav.
Thank you.
Cijenjeni gledatelji Radio Televizije Herceg Bosne, još jednom srdačan pozdrav iz Rame. Pred nama drugo poluvrijeme, četvrte utakmice finala doigravanja za prvaka lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne između košarkaša Rame i Čapljine. Nakon prvog poluvremena prednost ekipe Rame 47-34. Treba reći zaista da se odvijala prava drama u posljednjih minutu i pol, dvije prvog poluvremena kada su košarkaši Rame napravili veliku seriju od 13-0. Nastavlja se ta serija i u nastavku susreta sada Rama odlazi na plus 16, pogađa za 3 poena Ivica Tomić. Najveća prednost za Ramu danas, nevjerojatna situacija, zaista moram to još jednom istaknuti u samoj završnici prvog poluvremena kada su igrači Čapljine izgubili nekoliko lopti u fazi napada, iskoristili su to domaći košarkaši. Lakim poenima uspjeli stići do velike prednosti. Čavar na provociju 21. koša, Čališ 10 za domaćina, Perković također 10. U gostujućem sastavu 11 koševa Markovića, 10 za Mateja Barbarića, ide pod koš Vučić. Prvi poeni u nastavku za ekipu Čapljine. Ukupno 11 koševa za Domagoja Vučića koji je u prvom dijelu postigao 3 trice. Čavar, Perković, ovo su njegove situacije, pogađa Vili Perković, 12 koševa. Marković. Zanimljivo da je kad se stvarala ta velika prednost Rame na klupi za prečuve bio Ivan Marković, izašao samo nekih minutu i pol ili dvije i osjetilo se to puno, puno i previše u igri ekipe Čapljine. Sada Tomić promašaj, a zatim napadački skok. Ćališ, Čavar raspoložen u prvom dijelu, nastavlja kanonadu i u nastavku 24 koša za sjajnog Patrika Čavara, njegova peta trica. Zanimljivo da je Patrik Čavar još uvijek učenik srednje škole u Prozoru, učenik trećeg razreda, rođen 2005. godine, izuzetno mlad košarkaš. Barbarić za 3 poena, ne uspio pogoditi, 19 poena prednosti za ekipu Rame, 55-36. Puno mladih košarkaša na parketu i kod jednih i kod drugih. Perković, Perković, teška pozicija za Perkovića, no pogađa Vili Perković, time out traži klupa Čapljine. Rama odlazi na plus 21. U nastavku susreta dodatno su povećali prednost domaći košarkaši. Kao da me malo demantiraju Ramci, s obzirom da sam sredinom prvog poluvremena najavio neizvjesnu završnicu, borbu do posljednje sekunde. Sada Rama ima veliku prednost od 21. poena razlike, ima se još dosta igrati ovdje u dvorani u Prozoru, no velika prednost za domaće košarkaše. Treba reći da su košarkaši Rame u prvoj utakmici odigrali u Čapljini, još jednom to ističem, kreirali veliki preokret kada je ekipa Čapljine imala prednost od plus 18 na poluvremenu. Može li slično ponoviti danas ekipa Čapljine, vidjet ćemo u nastavku. Održavajuća okolnost za goste iz Čapljine su 4 prekršaja koja ima Valentin Jurković. Prvi centar gostujućih košarkaša, Ivan Marković. Jurković, odvojen Jurković, ide na drugi obrač i pogađa Jurković. Tek 4 poena za Jurkovića. Siran prekršaj za Ćališ, ako sam najbolje vidio ovu situaciju. Njegova druga osobna. Jurković prvi put na liniji za slobodna bacanja. Ne pogađa Jurković. Evo poena na drugoj strani, Tomić raspoložen, Tomić u nastavku postigao jednu tricu, sada 2 poena, ukupno 5 koševa.
Marković ide pod koš, teška pozicija, nema prekršaja. Begić, Bevanda, njegova druga osobna. Čavar, najbolji učinak u finalnoj seriji danas za Patrika Čavara. 24 koša, ponovno će šutirati za 3 poena. Ovaj put ipak ne pogađa Tomić. Loptom je pogodio tu Markovića. Nezgodan udarac u nos je dobio Ivan Marković. Spičava se naravno Tomić, nije tu bilo namjere. Ono što moram istaknuti, a što vi poštovani gledatelji niste vidjeli, s obzirom da ste se nešto kasnije uključili u prijenos, je prizor pre početka samog susreta na predstavljanju igrača Čapine pljesak sa tribina dvorane u prozoru za sve košarkaše Čapine. Zaista ova utakmica se odigrava u fer i sportskom okruženju, u zaista sjajnom ambijentu. Tomić, Begić ide pod koš, Tomić sa zvukom sirene, Tomić da pogađa, no napadački skok Perkovića, Tomić sada za 3 poena pogađa Tomić. Pogađa Tomić, druga trica u nastavku, razigrala se rama, 8 koševa za Ivicu Tomića, iz minute u minutu povećava prednost domaći sastav, sada je plus 24, nova izgubila lopta gostujućih košarkaša. Tomić, 10 koševa za Tomića u nastavku, 64-38, 26 poena razlike. Jurković, Barbarić za 3 poena, veliki promašaj sada Barbarića, malo i u trenucima forsiraju šut. Iz teške situacije, ko što kaže Čapine, svjesni da im trebaju ti dalekometni pokušaj, dalekometni poeni kako bi se vratili u susret. Napad za ramu. Tomić, 10 poena u nastavku za njega. Ćališ. Igraće dugi napad domaći košarkaši. Sada Perković gubi loptu. Četrnaesta koševa danas za Vilima Perkovića. Dosta raspoloženih košarkaša u domaćem sastavu uz najboljeg Čavara. Tu su i Ćališ, Perković, Tomić. Na drugoj strani Marković najefikasniji sa 11 koševa. I danas tema je Vučić. No ono što je problem kod ekipe Čapine ovim trenucima su izgubljene lopte. Nemamo statistiku kod sebe, no biće sigurno nakon utakmice zanimljivo vidjeti taj statistički parametar. Čavar za 3 poena. Borba sada Bevande. Uspije Bevanda izboriti loptu za svoju ekipu. Cijela dvorana nad nogama, bodri ekipu rame. Iako je još uvijek dosta vremena do kraja utakmice preostalo, moram reći da je rama na pragu osvajanja titule Lige košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Prekršaj za Perkovića, njegova treća osobna. Bevanda za 3 poena. Uspjeva pogoditi Bevanda, Čavara. Begić, bit će to laki poen za Petra Begića. 4 koša Begić. Plus 28. Svega 4 poena za ekipu Čapine u nastavku. Sada Jurković, sjajna asistencija za Markovića. Problemi za Perkovića. Njegov četvrti prekršaj. Promjena kod rame. Meštrović mijenja Čavara.
Perkovića. Još jedna promjena umjesto Perkovića na parketu Josip Knježević. Marković 11 koševa u prvom dijelu, 3 od 3 sa linije slobodna bacanja. Sada uz malo sreće pogađa prvo slobodno bacanje. I drugi put ipak ne pogađa. Marković ostao na brojci od 12 koševa. Ćališ neće šutirati za 3 poena, iako je imao dosta prostora. Begić je sada pokušava. Jedna poena za Petra Begića. Rama ovim trenucima na parketu bez najboljeg pojedinca. Čavara, Vučić. Tomić raspoložen u nastavku i u napadu i obrani. Odrađuje veliki posao za Ramu. Begić, Meštrović, veliki promašaj Meštrovića, on je danas bez koševa. Treba reći da je malo vremena i proveo na parketu. Spetljao se Marković, rekao sam kako žure košarkaši Čapine. To nekada i može biti kontraproduktivno što se vidjelo u ovoj akciji Markovića. Tomić, neobičan izbačaj, Tomić sjajno igra u nastavku. Nova trica za Tomića, već 13 koševa. Jurković, ne može jedno koševa, Valentin Jurković. 30 poena razlike, ima Rama i napad. Tomić, ipak sada malo forsira šut Tomić. Podjela ga je malo atmosfera ovim trenucima, no ne treba mu zamjeriti. Marković, Jurković. Dobra obrana sada košarkaša Rame. Čak 3 igrača tu u blizini Jurkovića. Anić će uskoro na parket. Anić, odnosno Đolan, mijenja Ćališa. Anić mijenja Begića. 2,5 minute do isteka treće četvrtine. Bevanda za 3 poena. Pogađa David Bevanda, njegova prva trica, okolo 5 koševa. Meštrović, ide Meštrović pod koš. Teška lopta za Đolana. Barbarić, sada lijepa akcija Barbarića. Ježević, prva osobna. Domaći su izašli iz bonusa, tako da će Barbarić na liniji za slobodno bacanje. Na njega 10 koševa danas. 1-3. Pogađa ovo slobodna bacanja na Mateo Barbarić, 12 koševa za njega, 12 Marković, 11 Vučić. To su najefikasniji igrači kod Čapine. Anić, radi mu Đolan, blok. Izgubljena lopta nova za košarkaša Rame. Osjeti se kod jednog i kod drugog sastava kada netko iz početne petorke izađe sa parketa. Sada se to vidjelo kod ekipe Rame, problema u organizaciji napada kada na parketu nema Čavara. Još dosta teže to ide za Čapinu kada nema Marković na parketu. Posebno se to osjetilo u završnici prvog dijela. Anić.
Sada Čavar gubi loptu. Marković za tri poena. Marković ne uspjeva pogoditi. Marković Đolana. Da je pogodio Marković, malo bi smanjili za ostatak. Igrači Čapine, Meštrović, Meštrović brži od Bevande, Meštrović dobro se postavio, Jurković, dobra obrana Jurkovića koji dosta dugo igra sa četiri prekršaja, Barbarić, 14 koševa, sada serija od 7-0 za košarkaše Čapine nakon što je otišla Rama na 30 poena prednosti, Čavar. Hoće li biti priznati poeni? Izgleda da hoće. Prekršaj za Barbarića, njegova prva osobna. Barbarić traži predah, Božić je na parketu. Priznati poeni za Čavara, 26 koševa. Imaće dodatno slobodno bacanje da prekine ovu seriju. Košarkaša Čapine, promašio je to Čavar. Sjajna sada kombinacija Jurković i Marković. Nastavak napada za momčad Čapine, 9 sekundi do isteka. 25 sekundi do kraja treće četvrtine. Luka potez za Markovića. Siren prekršaj za Begića, treća osobna. Marković će na liniju za slobodno bacanje. 4 od 5 ima sa linije slobodna bacanja Ivan Marković. Promašio je Marković. Promašaja sa linije za slobodna bacanja. Patrik Čavar organizira posljednji napad domaćih košarkaša u trećoj dionici igre. Plus 25. Sada radi Božić prekršaj. Nisu košarkaši Čapine izašli iz bonusa. Drugi prekršaj za Božića. Čavar. Čavar ide pod koš. Čavar Đolana. Ne može Đolana da poena. Anić skok u napadu i kraj treće četvrtine. Velika prednost za domaće košarkaše. 71-46 vodi Rama. Plus 25. Nakon što su igrači Rame na poluvremenu imali plus 13. 47-34. Sada su dodatno povećali prednost. Imali su i veće vodstvo. Igrači Rame i plus 30, uspjela je ekipa Čapine malo smanjiti za ostatak, no sve u svemu velika prednost za ekipu Rame i možemo slobodno reći ekipa Rame je na pragu osvajanja titule. Pogled na ljestvicu strelaca, 26 koševa za Čavara, daleko najefikasniji igrač utakmice. Na drugoj strani kod ekipe Čapine Mateo Barbarić, 14 koševa. Spomenuo sam u par navrata kako u ovoj finalnoj seriji igra zaista veliki broj mladih košarkaša u jednom i drugom sastavu. Izuzetno mladi u sastavu Čapine su mladi mostarci David Bevanda i Drago Božić. Čovjek je Božić u osnovnoj školi, Bevanda nešto stariji. U pitanju uspjeh košarkaškog kluba Rame. Treba se osvrnuti na 2021. godinu kada su juniori Rame bili viceprvaci Bosne i Hercegovine. Poraz od ekipe Sparsa u finalu 101-77.
Zanimljivo da su te sezone i kadeti i predkadeti nastupili u doigravanju za prvaka Bosne i Hercegovine. Četiri puta košarkaši Čapine bili su prvaci Herceg Bosne, dok je Rama bila najuspješnija prije točno 20 godina u južnoj skupini Lige Herceg Bosne. Rama je bila prvak u sezoni 2002-2003, a u sjevernoj je tada su bili najuspješniji košarkaši Ljubuškog. U posljednjoj je četvrtini napad za košarkaše Čapine. Ivan Marković, Jurković, svega četiri koša danas za Valentina Jurkovića, daleko ispod njegovog učinka u ovoj finalnoj seriji. Vučić stao je njega, šut za tri poena. Begić, Ćališ, agresivan je Marković na Čavaru. Ćališ za tri poena, Ante Ćališ ne pogađa, Perković, velika borba Božića i Perkovića i sada radi prekšaj Begić, prvi igrač u domaćem sastavu sa četiri prekšaja, odnosno drugi isprika, četiri prekšaja ima i Vilim Perković, ekipe Čapine, Valentin Jurković. Marković ide pod koš, siran prekšaj za Ćališa, njegova treća osobna. Jurković i Ćališ, novi duel, pogađa Valentin Jurković, šest koševa za Jurkovića. Božić skače u napadu, odnosno obrane isprika. Božić, Vučić za tri poena. Njegova četvrta trica, 14 koševa do Moga Vučića. Dalje velika prednost za domaćina, plus 20. 5-0 za Čapinu u posljednoj dionici igre. Ćališ izblokira sa sjajan potez za Jurkovića. Jurkovića da ima prostora, Jurković pogađa Jurković, traže i prekšaj sa klupe ekipe Čapine. Nema prekšaja, no ima novih poena Jurkovića, 8 koševa. Serija gostujućih košarkaša 7-0 na otvaranju posljednje dionice igre i odmah minutu odmora traži klupa Rame. Smanjen za ostatak za gostujuće košarkaše, minus 18. To je sve jedno i dalje velika, velika prednost za ekipu Rame. Govorio sam nešto u prethodnim prenosima, o uspjesima ramskih, odnosno čapinskih sportaša. Treba reći da su rukometaši Čapine izborili plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine. U prvoj ligi federacije skupina Jug već su ovjerili prvo mjesto. Kada je u pitanju malonogometni klub Čapina, ekipa malonogometnog kluba Čapina izborila je plasman u finale Kupa Bosne i Hercegovine. A u polufinalu doigravanja za plasman u Premier ligu zaustavljeni su od ekipe Željezničara. Evo, vratimo se mi košarkašima. U napadu su košarkaši Rame. Čavar ne uspija doći do poena. Još uvijek bez koševa. Ekipa Rame. Marković ide pod koš. Marković. Već je to peti prekršaj za Perkovića. Prije vremena će van igre Vilim Perković. Peti prekršaj za Perkovića. Marković će na liniju za slobodna bacanja. Stvaralačka kriza, košarkaša Rame. Marković je malo smanjio svoj postotak sa linije za slobodna bacanja. Prethodna dva njegova promašaja.
Sada 4 od 8 sa linije za slobodna bacanja za Markovića, svega 50%. Pogađa ipak drugo slobodno bacanje, 13 koševa Marković. Begić, na njemu je Božić. Čavar, ko će sada preuzeti odgovornost kod domaćeg sastava. Čavar, teška pozicija, nema koševa. Napadački skok za Ćališa. Siran prekršaj Markoviću. Treća osobna za Markovića. Bilo je to guranja u blokovima. Jedna možda dvojbena situacija. Na drugoj strani smo vidjeli sličnu situaciju u prvom dijelu. Ne može Anić do poena, no može Ćališ do napadačkog skoka i ne uspijeva pogoditi Ćališ. Bori se Tomić. Problemi sa kontrolom reketa u ovim trenucima za ekipu Čapine. Za Markovića četvrti prekršaj. Begić, sada neopreznost, obrani gostiju. 28 koševa za Patrika Čavara. Vučić, Jurković, dobra reakcija Čavara, obrani. Čavar radi prekršaj Vučić. Za Vučića druga osobna. Malo je predahnuo Mateo Varbrić, vraća se na parket. Umjesto Ivana Markovića. Čavar 29 koševa. Čavara koji je daleko premašio svoj najbolji učinak u ovoj finalnoj seriji. Najbolji učinak imao je u utakmici broj 3. Promašio ipak drugo slobodno bacanje. Plus 20 ima Rama. Sjajan potez sada Božića. Bevanda. Božić pod košem. Prvi poen za Dragu Božića. Nešto više od 6 minuta do kraja utakmice. Čavar, Anić. Čavar, zabio se Čavar i napravio prekršaj. Za Čavara treća osobna. Biće promjena u gostujućoj ekipi. Vraća se Marković nakon što je predahnuo nekih 30 sekundi. Jurković, greška u koracima. Valentina Jurković, odnosno ipak sviran prekršaj za Ćališa, isprike. Ćališa je to četvrta osobna. Sada i Jurković i Ćališ imaju po 4 prekršaja. Dugo vremena je Jurković na parketu sa 4 prekršaja. Sredinom prvog dijela je radio četvrtu osobnu.
Jurković 10 koševa. Čapljina na minus 16. Najveća prednost Rama imala kod rezultata 69-39 plus 30. Čališ za 3 poena. Ne pogađa sada Čališ, no novi napadački skok domaćih košarkaša, sada Begić. 10 sekundi za istek napada. Begić. Teška pozicija za Begića, nema poena, Tomić skače u napadu. Tomić, sjajan u nastavku, Ivica Tomić, 15 koševa. Imaju problema, još moram to jednom istaknuti, košarkaši. Čapine sa kontrolom obrambenog reketa. Božić za 3 poena, veliki promašaj. Čališ, 12 koševa, timeout traži klupa Čapine. Napad je za košarkaše Čapine, 4 minute, 40 sekundi do kraja utakmice, plus 20 ima ekipa Rame. Valentin Jurković ne može do poena, obrambeni skok za Tomića koji je samo u nastavku postigao 15 koševa. Meštrović, Begić, Čališ, Meštrović za 3 poena, još uvijek bez poena danas Meštrović, a sjajno je odigrao treću utakmicu finala u Čapini kada je postigao 17 koševa. Barbarić 16 koševa, on je najefikasniji igrač Čapine danas. Tomić sjajno za Čavara. Čališ, Meštrović, lijepa finta Meštrovića. Begić za 3 poena. Može Begić do poena, Boris Tomić. Barbarić ide na polaganje, no dobra reakcija Begića u obrani. Barbarić preko Čavara, bit će to prekršaj. Četvrta osobna iza Patrika Čavara. Barbarić će na liniju za slobodna bacanja. 3 minute, 33 sekunde do kraja. Sedamnaeste koševa. Mateo Barbarić, njegov najbolji učinak u finalnoj seriji. I 18 koševa sada. Čavar Tomić. Čavar
Čavar uspjeva doći do poena, Patrik Čavar, 29 koševa. Još 16 sekundi, to je isteka napada za ekipu Čapine. Mora ići u brzu realizaciju, ko što kaže Čapine, s obzirom na veliki zaostatak od 16 poena. Jurković za dva poena, Jurković, Tomić, novi obrambeni skok za Tomića. Begić radi Bevanda prekršaj. Za Bevandu treća osobna. Sada su i domaći košarkaši izašli iz bonusa. Odnosno gostići košarkaši, isprike. Čavar. Izgubljena lopta sada za Čavara, predao je lopte u ruke Markoviću i sada radi peti prekršaj Čavar. Poeni za Markovića i bit će dodato slobodno bacanje. 15 koševa za Ivana Markovića, koji će i na liniju za slobodna bacanja. Ipak za Čavara četvrti prekršaj isprika. Četvrti prekršaj za Patrika Čavara. Uspjela je sada Čapina malo smanjiti za ostatak. Marković ipak promašio dodato slobodno bacanje. 14 poena razlike za ekipu Rame, 78-64. Dalje pressing košarkaša Čapine. Sada je Čavar pokušao proigrati Ćališa. Mala nervoza ovima trenucima i na klupi u igri ekipe Rame. Dalje je dosta komotna situacija za domaće košarkaše. Iako i dalje postoji nada za igrače Čapine da dođu do velikog preokreta. Odlična reakcija Vučića u obrani. Barbarić ide on na Ćališa i postiže poene. Kome je svira na prekšaj, je li Ćališ ili Čavaru. Sjajna sada reakcija Barbarića i odmah minutu odmora traži klupa Rame. 78-66 je rezultat. Barbarić će imati dodatno slobodno bacanje, a dodati problem za ekipu Rame je što je Čavar zaradio petu osobnu. Imaće problema sa organizacijom napada zasigurno. Košarkaši Rame, hoćemo li gledati uzbudljivu završnicu? Možda sam pre rano otpisao košarkaša Čapine. Biće sigurno zanimljivo vidjeti kako će organizirati napad Rama bez Čavara u igri. Sigurno da će tu igrači Čapine nastaviti sa agresivnom igrom, sa pressingom na protivničkoj polovici. Na krilima Markovića i Barbarića uspjela je Čapina smanjiti za ostatak. Imali su igrači Rame nakon 3/4 prednost od 25 poena razlike, sada je plus 12. Bez obzira na ishod ove četvrte utakmice, treba zaista odati priznanje košarkašima Čapine, naravno i košarkašima Rame, na sve ono što su prikazali u ovoj finalnoj seriji. Promašio dodatno slobodno bacanje Mateo Barbarić, no lopta sada za košarkaša Rame. Meštrović sada Tomić, uspio je Tomić sačuvati loptu, Begić ide pod koš, Begić, nema koševa za Begića, Vučić, gledaš i sada Vučić. Rješi Vučić, Begić, Meštrović za tri poena, ne može Meštrović do poena, no Ćališ skače. Begić, ne trebaju poeni ovima trenucima, domaći košarkašima, vrijeme radi za njih, ušli smo u dvije posljednje minute. Ćališ, bit će šut za dva poena. Ćališ skače u napadu, Anić
dosta napadačkih skokova danas za košarkaša Rame. Sve su sada na nogama. Anić za tri poena. Pogađa Anić. Druga trojica Anića. Sedam koševa. Je li definitivno slomljen otpor Čapina ovom tricom Anića. Jurković. Barbarić za tri poena. Ne uspijeva uzvratiti Aniću. Najbolji pojedinac Čapine danas. Begić. Meštrović. Meštrović. Lučio se za Stenciju, Anić, 9 koševa, plus 17 sada za Ramu i Slavlje može početi. Minuta i 10, nešto više do kraja utakmice. Jurković za 3 poena. Nisu ovo pozicije Valentina Jurkovića. Da, pogoditi za 3 poena, no nije to njegova idealna situacija. Meštrović će na liniju za slobodna bacanja, a Jurković zaradio peti prekršaj. Na parket će prvi put u finalnoj seriji sa brojem 17 Karlo Obradović. Do kraja utakmice jedna minuta, jedna sekunda. 17 razlike ima Rama i Meštrović je sada 18 razlike za domaćina. Pogađa jedno, ali ne i drugo slobodno bacanje Meštrović. 84-66 vodi Rama. Vučić za 3 poena. Nesluži šut u završnici košarkaše Čapine. Već je veselo večeras sigurno u Rami. Slavit će se titula prvaka lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Anić može li do nove trice, Anić ipak sada ne može do koševa. Ćališ radi prekršaj Marković. Ćališ će na liniju za slobodna bacanja. Njegovih 12 koševa danas. Još jedan igrač sa 5 osobnih, Ivan Marković. Uće na klupu, a još jedan mladi košarkaš na parketu, Ivan Bradvica. Promjena je kod Rame. Prvi put u finalnoj seriji vidjet ćemo Antu Žuljevića sa brojem 5. Počela je već Slavlje na klupi Rame. Čališ 13 koševa. 26 sekundi do kraja utakmice. Sada 14 koševa za Ćališa, plus 20 ima Rama. Bevanda ide pod koš Bevanda i nema poena, no bit će slobodna bacanja. Prekše Tomića. Bevanda danas sa 5 koševa, jedna trica. Sve su i dalje na nogama, naravno, ovdje u Rami. 6 koševa za Davida Bevandu. Sjajna atmosfera, moram to još jednom istaknuti u Rami. Bevanda siguran sa linije za slobodna bacanja. Ukupno 7 koševa. Anić. Stotomić isprika Žuljević. Gubi loptu. 11 sekundi do kraja utakmice. Rezultat je 86-68. Samo iščekujemo s kojim rezultatom će biti završen ovaj susret između Čapine i Rame. Bevanda ide pod koš. Zblokiran Bevanda. Neće žuriti košarkaši Rame. Oni su pobjednici Lige Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Veliko Slavlje može početi ovdje u dvorani u prozoru. U finalnoj seriji košarkaši Rame uspjeli su slaviti Čapinu. Konačni rezultat 3-1 u finalnoj seriji. Četvrta utakmica finala do igravanja u Rami. Rezultat je 86-68 za košarkaše Rame koji zasluženo osvajaju
titulu pobjednika Lige Košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Slavlje ovdje navijenih navijača Rame sa svojim ljubimcima. Zanimljiv naziv navijačke grupe Rame Štangali. Danas najbolji pojedinac susreta, sjajni Patrik Čavar, 29 koševa, Perković 14, Čališ 14 za Ramu, 15 Tomić koji je svih 15 poena postigao u nastavku utakmice za ekipu Čapljine. Mateo Barbarić pružio sjajnu partiju, 20 koševa, 15 koševa za Ivana Markovića, to su najbolji pojedinci. Kod ekipe Čapljine Vučić je postigao 14 koševa. Mi ćemo, poštovani gledatelji, ostati i dalje u Rami. Sledi dodjela pehara za pobjednika Lige Košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Pehar za osvojeno prvo mjesto, titulu prvaka. Ekipi Rame uručit će Nikica Petrović, potpredsjednik Košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Treba naravno odati priznanje i košarkašima Čapljine koji su se zasluženo plasirali u finalnu seriju, koji su pružili veliki otpor košarkašima Rame. Sada sportski pozdrav košarkaša Rame i Čapljine. Zaista, evo, lijepo vidjeti. Bili su ljuti protivnici, ljuti podnavne znake na parketu, no sada sportski pozdrav. Košarkaša Čapljine i Rame, čestitke za košarkaše Rame koji su stigli do titule prvaka Lige Herceg-Bosne. Osvajanjem titule prvaka Košarkaškog saveza Herceg-Bosne, košarkaši Rame stekli su pravo nastupa u prvoj ligi Bosne i Hercegovine. Vidjet ćemo hoće li koristiti to pravo. Prošle sezone košarkaši Gruda bili su najuspješniji u ligi Košarkaškog saveza Herceg-Bosne, no nisu ipak Gruđani odlučili se uključiti u natjecanje prve lige Bosne i Hercegovine. Košarkaši Gruda su ove godine zaustavljeni u polufinalu do igravanja gdje su bili uspješni upravo košarkaši Rame koji su prvu utakmicu odigranu u Rami poraženi na domaćem parketu, no zatim su uspjeli slaviti u Grudama i treća odlučujuća utakmica polufinala odigrana u Rami također je pripala Rami. Kada je u pitanju momčad Čapljine, još to jednom spomenuti, Čapljina je u polufinalu do igravanja bila uspješnija od ekipe Busovače. Fotografija za uspomenu košarkaša Rame. Stvorila se vrhunska sportska atmosfera u Rami. I zaista je lijepo bilo pratiti ove susrete u Rami u finalnoj seriji. Vreme za najsvečaniji čin ove predstave zvane finale Lige Košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Pljesak sada naravno i za goste, za košarkaše Čapljine koji su bili oslabljeni u ovoj finalnoj seriji na igranjama Marija Jelčića i Darija Obada, dvojice izuzetno važnih košarkaša. Medalje za osvojeno drugo mjesto. Imamo tu i dimnu zavisu ovdje u prozoru. Pozdravimo, znači, sve košarkaše. Tu su Valentin Jurković koji je dobio medalju također i mladi David Bevanda. Zatim sada sa brojem 11 Ivan Bradvica. Tu je i Drago Božić, Ivan Marković, Mateo Barbarić, Domagoj Vučić, Karlo Obradović, Luka Vučina, tu su treneri Marin Bubalo i Josip Jelčić. Svi oni zaslužuju priznanje za ulazak u finale Lige Košarkaškog saveza Herceg-Bosne.
Sigurno da nisu danas presreti činjenicom da su poraženi košarkaši Čapljine, ne trebaju ni biti, to je tako u sportu. No, dali su sve od sebe, ne mogu si ništa zamjeriti, košarkaši Čapljine danas su bili uspješni, košarkaši Rame. Priznanje naravno i za stručni stožer, gosti iz Čapljine. Veliki dobitak ove finalne serije je činjenica da su i u jednom i u drugom sastavu nastupili mladi košarkaši koji su zaista pokazali da se na njih može i mora računati u budućnosti. Kapetan Valentin Jurković dobit će plaketu za osvojeno drugo mjesto. Valentin Jurković je jedan od iskusnih u ekipi Čapljine. Sjećamo ga se iz vremena kada je nosio dres za mostarskog Studenta. U očekivanju trenutka kada će dobiti pehar za prvo mjesto košarkaši Rame. Prvo će dobiti medalje košarkaši Rame. Prvi među zaslužnima za ovaj povijesni uspjeh hrvatskog košarkaškog kluba Rama, Ante Čališ. Njegovih 14 koševa danas sjajan u finalnoj seriji. Zatim Ivica Tomić, 15 koševa za Tomića danas, sve u nastavku. Fenomenalni Patrik Čavar, 29 koševa. Tu je sa brojem 30 Luka Meštrović. Sa brojem 2 Marko Meštrović. Broj 9 Josip Knježević. Broj 3 Ivan Anić, 9 koševa za Anića danas. Postigao tricu u važnom trenutku. Žuljević je dobio priliku u samoj završnici. Ante Žuljević sa brojem 5, Ivan Đolan, i on je dao svoj obol u velikom uspjehu. Pre njega sa brojem 10, Petar Begić, 4 koša za njega danas. Vilim Perković, 14 koševa za Livnjaka koji nastupa za ekipu Rame. Ostale su naravno medalje i za stručni stožer. No, prije toga mladi Ivano Petrović će dobiti medalju. Anto Burić, član stručnog stožera ekipe Rame. Mijo Knježević, također medalja je za Knježevića. Glavni trener ekipe Ivica Vukoja. Sjajno je vodio svoju ekipu u ovoj finalnoj seriji. Velika za fotografiju trenera Rame i potpredsjednika Košarkaškog saveza Herce Bosne Nikice Petrovića. Načelnik općine Rama Jozo Ivančević uručit će pehar za osvojeno prvo mjesto košarkašima Rame, odnosno kapetanu Anti Čališu. Zasluženo moramo to još jednom istaknuti. Košarkaši Rame su prvaci Lige Košarkaškog saveza Herce Bosne. Biće veliko slavlje danas u Rami, odnosno večeras u Rami, isprika. Biće slavljen ne samo večeras, nego i ostalih dana slavit će se ova titula.
Nakon 20 godina košarkaši Rame slave titulu u Ligi Košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Zanimljivo da se 8 sezona seniorska ekipa uopće nije natjecala u Ligi Košarkaškog saveza Herceg-Bosne. Poštovani gledatelji, mi se s ovim kadrovima, sa bakljadom iz prozora opraštamo od vas. Hvala vam na pozornosti. Pratite i dalje program Radio Televizije Herceg-Bosne. Lijep pozdrav!